Breže, znaš li ti onu riđu kobilu dole u štali? Kako ne znam ona što se rita? E, opet se ritnula. Opalila crnog ruždiju, kopitom. Au, pa je li ga nagrdila? Pa nije. Srećom opalila ga u glavu. Da je u ruku. Tačno bi mu slomila ruku, ne bi imao ko kuću da nam održava. Pa inače tu riđu kobilu treba dobro kazniti. E pa ona je ruždiju opalila dok je on nju kažnjavao. Razumiješ? A to... Au... Bolje, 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 bolje